Za malo više od mjesec dana počinje nova školska godina, a Istarska županija koristi ljetne praznike za brojna ulaganja u osnovne i srednje škole, čiji je osnivač. Pa je tako u finalnoj fazi projekte rekonstrukcije, dogradnje i opremanja talijanske srednje škole Leonardo da Vinci u Bujama. Projekt obnove formalno vodi Ministarstvo znanosti i obrazovanja, a operativno Upravni odjel za obrazovanje, sport i tehničku kulturu Istarske županije. Obnova je započela početkom prošle godine, građevinski radovi na objektu su gotovi, obavljen je tehnički pregled, a trenutno je u tijeku opremanje prostorija. Riječ je inače o zgradi koja je bila izgrađena stepenasto u formi kaskada, pa je prilikom obnove zadržan samo upravni dio zgrade, a sve ostalo je srušeno i građeno na novo. Vrijednost investicije je 21,5 milijun kuna, a osim Županije i Republike Hrvatske, projekt financira i Talijanska unija. Osim škole u Bujama, Županija je investirala i u pulsku žutu školu. U tijeku je zamjena vanjske stolarije u atriju škole, koja košta više od milijun kuna. Prve dvije faze obnove uključivale su zamjenu vanjske drvene stolarije s aluminijskom stolarijom, uličnog pročelja Trijerske ulice, uličnog pročelja prema školskom igralištu, kao i pročelja Mletačke i Zagrebačke ulice. Vrijednost prve i druge faze iznosila je 2,5 milijuna kuna. Uskoro kreće i ugradnja tri dizala, za što će biti utrošeno više od 2 milijuna kuna, ističu i županije, a u planu je i obnova unutarnje stolarije. Uz ove kapitalne investicije, u narednih mjesec dana na 14 zgrada osnovnih škola obavljat će se radovi investicijskog održavanja većeg obima u vrijednosti od 3 milijuna kuna. Radit će se i na zgradama srednjih škola, njih 11, u koje će biti uloženo 2,5 milijuna kuna. Od budućih kapitalnih investicija spomenimo i adaptaciju prostora područne škole Martinski, matične škole u Nedešćini. Sanirat će se pročelje i zgraditi blagovaonica. Procijenjena vrijednost radova, za koje uskoro kreće postupak javne nabave, iznosi 3 milijuna kuna.